ljubavi prema nama. Divna i sveta noć Božjeg pohoda svijetu. Što se ove noći dogodilo? Evo glasnika, on će nam reći. Slušajte što ću reći svima. Istina je jedna. Iz Betlehema stiže, rodilo se dijete, naš dugo očekivani Mesija. Rodio se Isus od Marije Djevice, da mir i spasenje donese do nakraj svijeta. Ove svete noći sve se na nebu i pod nebom raduje. Nebo se preko ovog djeteta spustilo na zemlju. Sad je među nama, ovdje u jaslicama. Noć je duboka, tiha i mirna. Pod zvjezdanim nebom mali pastiri pozaspali su i ne slute kojemu posjetu dolazi. Anđeli Gospodnji radosnu vijest im donose. Ne bojte se, mi smo anđeli Gospodnji, javljamo vam veliku radost za sav narod. Danas se rodio Spasitelj, Krist Gospodin. Idite, naći ćete novorođenče povijenog je ležu jaslama. Gospodin s vama, dobri pastiri, rodio se noćas na mome krilu Spasitelj svijeta. Radujte se, Bog je s nama. Ovo božansko dijete donosi svjetlost i pobjeđuje tamu svijeta. Želi obasjati svako srce i pobjediti tugu tamu svakog srca. Maleni Isus želi zagrliti svijet. Neposredno noćas blagoslovi sve. Nek očas uđe u srce svakog od vas. Podario vam radost i mir. Noćas smo Isuse saznali zate, pa su nam anđeli došli. Zato smo željni blizine tvoje, odmah u štalicu pošli. Palen sam Isuse i željan jako, da blagi pogled tvoj gledam. Siromaštvo tvoje je moje blago i ni zašto te na svijetu ne dam. Htio bih Isuse dare ti dati, ali ništa nije moje, čuvat ću za tebe maleno srce svoje. Želja je moja da budem kao i ti, da radost mi lice krasi, poštenje ništa i srca mi čista, moj najbolji prijatelj dasi. No nisu samo pastiri došli k malenom Isusu. S istoka iz dalekih zemalja dolaze 3 velika mudraca tražeći novorođenog kralja. Vidjevši na nebu njegovu zvijezdu, radosni su ga krenuli tražiti. Došavši do mjesta gdje je malena sveto dijete, obradovaše se s radošću, veoma velikom, padnu ničice na koljena i poklone se Isusu. ovog svijeta, od srca ti poklanjam zlato. Isuse, ti si naš spasitelj, rodio si se kao čovjek radi svih nas. Zahvaljujem ti i poklanjam ti smirni. Isuse, ti si naš Bog i Gospodin, klanjam ti se cijelim svojim bićem i poklanjam ti amin. Draga djeco, i vi dobri ljudi, pamtite poruku ovu.
Isus je za vas postao dijete, dajte mu srce i dušu svoju. Tako će i oni koji vas vide postati bliži njemu. Sva će zemlja radošću i mirom disati gledajući Isusa u svemu. Božić je tu, on kuca na svako srce. Blagdan je Božje ljubavi, dobrote i mira. Čestitamo svima, blagoslovio nas i čuvao naš novorođeni Spasitelj.